Pozdrav svim gledateljima K5 i dobrodošli u još jedan serijal Fitness izazova by Filomena. Prvi tjedan je bio sam pripremni tjedan. To je jako bitno iz razloga što je sam proces redukcije jako stres, odnosno i psihički i fizički stres za samo tijelo. U ovom novom tjednu uključujemo znači veći broj mišićnih skupina, te dodajemo, kako ćemo vidjeti u samom treningu, dodatne vježbe koje će dodatno ubrzati puls, odnosno pospješi samu razgradnju masne komponente. Isto tako, u ovom drugom tjednu ubacujemo i ishranu, odnosno organiziranu ishranu. Do sada je Dina jela relativno samo ono što je željela jest. Od danas, odnosno do ovog tjedna, mi proračunavamo unos samih kalorija. Malo mi je iskreno teško. Teško mi je uskladiti, naročito kako imam ovaj nekakav dinamičan način života, pa kako često se mora jesti i kuhano i zdravo, pa nosi štečice, ali nekako sve skupa se dobro organizira i sigurno sam da kroz tjedan, dva dana će mi prehrana već biti ono problem manje. Izbalansirat ćemo unos bjelančevina, masti i ugljenih hidrata. A sam omjer svih tih nutrijenata će ovisiti o samom mjerenju koje smo napravili sa Dinom. Odnosno, mi ovdje u Filomeni radimo mjerenje sa kaliperom, te određujemo antropometrijske vrijednosti samog tijela i imamo uređaj s kojim mjerimo bazalni metabolizam, te tako relativno točno možemo odrediti samu potrošnju na dnevnoj bazi. Ajde! Dina je stvarno motivirana na treningu i daje sve od sebe kad je na traci ili na orbitreku kojeg obožava, to je najdraža sprava od svih definitivno. I puna je pitanja, nađe sve što nju zanima, ona ne okoliša nego pita drito u glavu i to mi je drago da je tako, tako da zna šta je čeka. S Markom najčešće radim aerobne treninge, on se u tome pokazao jako dobar i uvijek kada sam ili na traci ili na bicikli, onda pričamo i o prehrani, jako mnogo zna o tome, a ja uvijek imam neko pitanje, tako da u svakoj teretani mora postati jedan Marko, sigurno. Evo, ovaj put sam dobio Dinu na ruku, a u zadnjoj epizodi kad Dina postigne neki rezultat, onda će malo pustiti, tako da ona misli da je ipak ona jače. Žene su jače. Ono što se meni jako sviđa u ovom cijelom programu je to što uz treninge i tretmane i prehranu uvijek se uspijemo nasmijati, tako da ovaj cijeli program zapravo prođe poprilično bezbolno, barem za sada. Daj, dođite ovdje, bit će mi teže. Edo se zapravo najviše voli šaliti od svih, ali moram reći zapravo da je on i najstroži ovdje od svih trenera. Zapravo mi je i nepojmljivo kako u jednoj osobi može biti toliko duha i toliko ozbiljnosti. Ono. Ma profesionalac je definitivno. Ozbiljan sam, čekaj sad. Najčešće treniram s Bartolom. Mi smo inače generacijski najbliži, tako da se možda i najbolje razumijemo. Ono što je zapravo najsmiješnije kako izlazimo u slične klubove i kafiće, onda svaki put kad negdje izađeš samo gledat će li on gdje doći i vidjeti da ja pijem vodu. Tako da
Zadovoljna sam, on je čak rekao da će se sa mnom pridružiti trčati na Marijanu, tako da, da vidimo i to. Napravit ćemo Dine bodybuildericu. Dina je napravila svoje teške i prve treninge i prve korake u Filomeni, pa smo samim tim, mi kao beauty team, omogućili da to sve skupa bude na neki način olakšano protiv njenih upala mišića i da krenemo, znači, sa relaksacijom, bez obzira na to što su pred njom i u njoj, naravno, naporne vježbe. Mi smo krenuli, znači, sa tretmanima tijela na način da smo joj napravili jedan lijepi program u kojem će se ona družiti skoro svako drugi dan s nama u beauty dijelu i tu ćemo joj napraviti, znači, detox tretmane koje smo već započeli s njima. Znači, umatat ćemo njeno tijelo u toplu deku prvu pomoću kojeg će ona gubiti određene kilograme, masnoće, vodu i naravno detoksificirat će svoje tijelo. U samom procesu smo isto tako iskombinirali i anticelulitne, odnosno masaže i sportsku masažu, naravno. Tako da je to nešto što smatramo da je vrlo, vrlo važno da se koristi u samom procesu uz treniranje i uz fitness. Pored toga, Dina je počela koristiti naše spa usluge, znači odlazi u saunu, relaksira se u džakuziju i pliva u bazenu. Proteklih 15 dana doživjeli smo veliku ekspanziju upita na Facebooku, na YouTube kanalu, preko našeg Twitter kanala. Dakle, zovu nas stvarno ljudi i prate nas ljudi iz Australije, Novog Zelanda, Amerike, Italije, Njemačke. I evo, stvarno smo jako ponosni na tu činjenicu da su nas socijalne mreže na neki način uspjele plasirati i na, ja bih rekao, svjetsko tržište. Da, nije problem, sitnica. Za sada uspijevam pratiti program u potpunosti. Istina je da ponekad znam malo grintati, zanovijetati i da mi neke stvari nisu jasne, ali već su se ovdje svi navikli na mene, tako da kad ja grintam, onda jednostavno ne ubadavaju me. Što se tiče Dine, od svih ljudi s kojima sam do sada radio, pa mogu reći da ona je još jedna od ljudi s kojima sam radio. Filomena, 8-tjedni, 12-tjedni paketi su custom made programi, dakle to su programi koji se kroje posebno po vašim željama i po vašim potrebama. Pristup je apsolutno individualan, dakle za svakog klijenta se kroji poseban program koji uključuje aktivnu tjelovježbu, program prehrane, kozmetičke tretmane, kombiniranih u jednu cjelinu kako bi dali najbolji mogući rezultat u što kraćem vremenu. Ovim putem vas pozivamo da nas pratite na kanalu 5, u 21.15 svake srijede, ne samo na lokalnoj razini, nego putem kabela i putem Max TV-a u cijeloj Hrvatskoj. Također, svaka emisija će biti uploadana na YouTube kanal i na Facebook, tako da naši pratitelji koji nas prate preko socijalnih mreža mogu u realnom vremenu znati što se događa u Dina Filomena izazovu. Pronađite nas na Facebooku, lajkajte, komentirajte, predložite nas svojim prijateljima, uključite se u ovu cijelu priču. Naravno, ako želite trenirati tu sa mnom, slobodno nam se javite, javite se tu u Filomenu i pridružite se i napravite svoj Filomena izazov.